ovaj, ja očekujem da ću dobiti svoj statut i zaslužiti s ovom trudu. Bili posvećena svoj uspjeh nekome posebno? Da, ja sve svoje uspjehe posvećam svojoj majici, svojim sestrama, jer u svim teškim momentima i u padovima i u vrhu oni su uvijek uz mene, tako da velika je hvala. Hvala tebi. Hvala vam.